Sam održao sastanak sa potpredsjednikom vlade i ministrom obrane Damirom Krstičevićem koji je izvijestio o za sada poznatim okolnostima nakon pada školskog aviona na trenažnom letu koji se jučer popodne dogodio u Biljanima Donjim. Još jednom smo zajednički izrazili žaljenje i evo i ovaj put još jednom i osobno u ime cijele hrvatske vlade obiteljima dvojice hrvatskih vojnika, pripadnika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva izražavam najdublju sućut. Kao što znate, jučer je na konferenciji za medije ministar Krstičević kazao da podnosi ostavku. Mi smo danas održali razgovor na tu temu. Ja osobno ne vidim niti jedan razlog gdje bih mogao na bilo koji način povezati njegovu političku odgovornost sa činjenicom da se srušio ovaj avion, no istodobno sam razumio iz našeg razgovora da ga ova situacija osobno izrazito pogodila. On je sam bio vojnik, bio je zapovjednik gardijske brigade u Domovinskom ratu, general Hrvatske vojske, moj najbliži suradnik u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a isto tako i u vladi već 4 godine i iznad svega moj prijatelj. I budući da ja njega cijenim i kao čovjeka i kao prijatelja,